Jedan od najdojmljivijih izložbenih prostora posjetiteljima sajma Ambijenta predstavio je ideje i rješenja koja oduševljavaju. Naravno, radi se o dizajnerskom timu tvrtke Incolor. Incolor je obiteljska tvrtka koja posluje više od 20 godina i čije područje rada obuhvaća potpuno uređenje interijera, od idejnog rješenja do završne izvedbe. U posljednjih 5 godina ovdje su ponudu upotpunili kreiranjem i proizvodnjom dizajnerskog namještaja, kuhinja, dnevnih boravaka, ugradbenih ormara te kupaonica. Saslušati želje klijenata i pretvoriti ih u realna dizajnerska rješenja prilagođena prostoru, izazov je kojem ovi umjetnici interijera pristupaju sa strašću, ali i na najvišoj profesionalnoj razini. Kuhinje tvrtke Incolor pričaju jedinstvenu individualnu priču. One su izlet u carstvo doživljaja, mjesto eksplozije osjeta i najživlji komunikacijski centar životnog prostora. Uz najkvalitetnije materijale, vrhunsku izradu, najmodernije uređaje, neograničenu garanciju te ergonomsku savršenost i estetski sklad, prilagođene su potrebama klijenata. Ovdje posebno naglašavaju prilagodljivost tržištu, te kako je uz dizajn vrlo važan odabir materijala, zbog čega namještaj identičnog dizajnerskog rješenja klijentima može biti ponuđen u čak 5 cjenovnih kategorija. Nedvojbeno je kako je ovaj namještaj ekskluzivnog dizajna izazvao pozornost i pozitivne reakcije, stoga i ne čudi činjenica da je tvrtka Incolor postala mali hrvatski brend čija je kvaliteta već prepoznata na brojnim tržištima diljem Europe.